Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i gledatelji VTV-a, dobro vam jutro. Posljednji teroristički napad na Uskrs na Šri Lanki jedan je u nizu incidenata usmjerenih ka progonu kršćana. Taj se broj stalno povećava, a studije govore o čak 300 milijuna progonjenih kršćana u svijetu, dok je prošle godine bilo dokumentirano 4136 ubojstava vjernika. Što je razlog takvom zatiranju vjerskih sloboda? Zašto se o progonjenoj i patničkoj crkvi šuti, te se njezin glas rijetko čuje? Je li islam najveći progonitelj kršćana? Što mogu učiniti političari, a što vjernici da se situacija poboljša? Moje ime je Ivan Taževa, jutros u argumentima pozdravljam naše goste. Gospođu Marijanu Petir, zastupnicu u Europskom parlamentu. Pozdrav. Dobro jutro. Doktora Željka Tanjića, rektora Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Pozdrav. Pozdrav, Hajdiniću, dobro jutro. I doktora Tomislava Kovača, profesora na Katoličkom bogoslovnom fakultetu sveučilišta u Zagrebu. Lijep pozdrav. Dobro jutro. Video prijenos argumenata možete pratiti uživo na našoj društvenoj stranici Facebooka i javljati nam se svojim komentarima, pitanjima. Pišite nam i SMS poruke na broj 099-460-9988. Rektore Tanjiću, evo ovaj spomenuti užasni masakr na Vazmenu nedjelju na Šri Lanki nije jedino mjesto gdje crkve gore i gdje kršćani umiru, ali dobilo je najviše odjeka posljednjih dana. Pa zašto su prema vašem mišljenju kršćani laka meta za napade i progone? Da, svakako krvavi i žalosni događaj na Uskrs izazvao je toliko pažnje i ne samo zato što je zadnje, nego i upravo što je se dogodio na Uskrs. Na vaše pitanje nije lako odgovoriti, ali ja bih rekao da možda možemo razmišljati u dva smjera. Progon kršćana se događa u onim sredinama gdje, možemo reći s teološke strane, još uvijek postoji jedan koncept određenih religijskih uvjerenja da je jedna religija nadmoćna drugoj i da ona iz toga izvozi za sebe neka ekskluzivna prava ili ne može prihvatiti prisutnost druge religijske zajednice ili religijskih uvjerenja u sredinama gdje ona smatra ne samo da prevladava, u slučaju Šri Lanke to nije da je, recimo, da su muslimani većina, ili gdje želi pokazati neku svoju dominaciju. Rekao bih da ide iz tog jednog teološkog ili duhovnog diskursa koji ja smatram naravno da je neprihvatljiv i koji zapravo rabi religiju u ideološke svrhe, ali to je jedan krug. A drugi mi se čini da ide iz ideološkog konteksta koji nije čak vezan za religijski, koji možemo smjestiti čak i u naš evropski kontekst sekularni, koji jednostavno ima sve veće neprijateljstvo prema bilo kojem izricanju religijskoga u javnosti i smatra pojedine religijske zajednice, pogotovo kršćanstvo, zbog toga što kršćanstvo govori o svojoj prisutnosti u javnom prostoru, dakle sve što je s tim vezano u etičkom, u društvenom, u političkom kontekstu, smatra nečim neprihvatljivim i rađa se jedna mržnja, pogotovo prema kršćanima. Tako da se danas zapravo analizama govori evo u ta dva strujanja, jedno je na religijskoj osnovi, a drugo je zapravo na ideološkoj osnovi i onaj progon kršćana koji se događa recimo u zapadnoj Europi je vezan
tu se ne govori samo o progonu od strane ili pokušaju djelovanja nekih drugih vjerskih skupina, nego čak i skupina koje su vezane uz određene grupacije, recimo ekstremne ljevice, antifašističkih, ekstremnih pokreta, sekularističkih, to je recimo slučaj u Francuskoj, gdje oni zapravo iskazuju svu mržnju prema vjerskom, posebice prema kršćanskom. Evo, to su najopćenitije rečeno dva izvora. Evo, i Međunarodna teološka komisija u svom dokumentu o slobodi vjerovanja zapravo govori o tim kontekstima, i zanimljivo da je i državni tajnik kardinal Parolin na jednom skupu početkom travnja organiziranom u američkom veleposlanstvu u Rimu govorio upravo o tome. A zapravo sve ima korijene u jednom drugom velikom prijeporu koji mi imamo i u današnjem društvu, a to je do koje mjere vjerske zajednice, ovdje govorimo o kršćanstvu, može biti uključeno u javni društveni život. Jer obično se sloboda vjerenja shvaća kao neki osobni čin, privatni čin, možda čin kulta, ali se ne prihvaća da se na temelju vjere može etički živjeti u društvenom kontekstu i da si ti prisutan u javnom diskursu. Dakle, to je ono što se sve više želi ograničiti. Dobro, ali kako to, da, zar vam se ne čini paradoksalno da u današnjem vremenu, kad se zazivaju toliki demokratski standardi i poštivanje ljudskih prava, se događaju progoni kršćana koji se mogu usporediti ili su čak i veći nego prvih stoljeća? Pa mislim da, evo, ne znam što će sugovornici reći, da mi nismo svjesni koliki je taj progon kršćana. Naravno, i drugih vjerskih zajednica negdje gdje su neke druge većina. Kao što nismo svjesni, recimo, ja sam ovih dana pročitao podatak, nisam ga dobro provjerio, recimo u Kongu, kad gledamo kako je tamo teška situacija, da je, ne znam, u zadnjih godina pobijeno ili raseljeno oko 6 milijuna ljudi. Kad to usporedimo negdje sa događajima u Drugom svjetskom ratu, mi uopće nemamo svijesti i percepciju u ovom dijelu svijeta zapravo kolike se tragedije ljudske i društvene događaju, jer je to u nekom drugom dijelu svijeta. Dakle, daleko od toga da je naš svijet miroljubiv ili da smo postigli neke ciljeve koje smo si postavili. Drugi razlog koji ja vidim je, i tome smo mi u našem dokumentu govorili, u našem demokratskom sustavu sve više se zapravo gubi važnost temeljnog poimanja slobode vjerovanja. Ja kažem slobode vjerovanja, ima za to neke svoje razloge, a ne vjerske slobode, i volio bih da taj termin uđe u naš hrvatski jezik. Slobode vjerovanja kao temeljne ljudske slobode, kao temeljnog ljudskog prava. I kad gledamo Deklaraciju o ljudskim pravima iz 48. u članku 18, to je zapravo prva sloboda koja se govori u tom smislu. Ona je temelj svih drugih sloboda, da je ona dovedena u pitanje sve više pred navalom drugih, treće, četvrte, pete, šeste generacije ljudskih prava, o kojima se govori, ali koji nemaju toliku snagu, ali koji postaju za mnoge važnije nego to temeljno ljudsko pravo slobode vjerovanja. I onda zapravo u ime tih takozvanih drugih ljudskih prava se zapravo pravo temeljno slobode vjerovanja ograničava. I naravno vidimo da u našem demokratskom društvu, u procesima koji se događaju, imamo, ja bih rekao, jednu terminološku idejnu pomutnju, i imamo zapravo relativizaciju na način da se različite generacije ljudskih prava ili njihov govor zapravo stavlja sve na istu razinu koja se ne može epistemološki, spoznajno pa i društveno opravdati. Evo, tu su po meni, a onda se u javnom diskursu, recimo, različite tih razine prava zapravo sve stavljaju na istu razinu, pa se onda kaže da je sloboda vjerovanja manje bitna. A zapravo nismo svjesni da, bez obzira o kome se radi, da je ta sloboda vjerovanja zapravo unutarnja sloboda osobe da u stvarima vjerovanja, pa i nekih etičkih uvjerenja, ne bude prisiljavana. I da je to temelj svih drugih sloboda, bez obzira o kome se govorilo. Pa ja smatram da i oni koji nisu vjernici bi morali jako dobro paziti i zbog svojih vlastitih sloboda da se to temeljno pravo ne uruši. Temeljno pravo je urušeno posebno kod onih ljudi i vjernika koji su progonjeni, koji su i fizički nastradali. Takvih je mnogo. Zastupnica Petir, evo ovaj posljednji primjer sa Šri Lanke, pokazuje da se sve više napada islamističkih militanata s područja Bliskog istoka premjestio prema Aziji, evo Pakistan, Afganistan, Šri Lanka. Pa je li to novo područje na kojem Isilovci žele podići zastavu kalifata?
Pa svakako mogu reći i prema zadnjem izvješću, kao što ste vi spomenuli, Papinske fondacije Aid to Church in Need, govorimo o poražavajućim brojkama jer one očigledno iz godine u godinu rastu i oko 300 milijuna kršćana je danas u progonu. Dakle, jedan od sedam kršćana u svijetu je danas progonjen. Meni se nekako čini da, bez obzira što je ISIS i Daesh otišao sa područja Iraka i Sirije, da je njihov duh još uvijek ostao tamo, a i prema podacima koje imam, sasvim sigurno i područje Afrike je jako izloženo, ali vi ste u pravu i područje Azije. Ja sam se posebno bavila pitanjem progona pakistanskih kršćana, ne samo zbog slučaja Asije Bibi koji je možda najpoznatiji, gdje smo mi ipak uspjeli nakon gotovo 9 godina njenog uzništva, gdje je bila potpuno neopravdano optužena i zatočena, kroz aktivnosti naše grupe za međureligijski dijalog u IPP-u i uz pomoć drugih zastupnika u Europskom parlamentu, izvršiti pritisak da se nju pusti iz zatvora, ali ona još uvijek nije slobodna. Dakle, ona ne može napustiti Pakistan upravo zbog tih islamističkih radikalnih skupina koje joj prijete smrću, njoj i njenoj obitelji, a isto tako vidjeli ste da i one države koje su ponudile azil za Asiju Bibi su na kraju odustale jer su upravo ti islamisti prijetili da će u njihovim državama izazvati kaos i terorističke napade. Dakle, to je nešto što je nama iz ove naše perspektive u kojoj živimo nepojmljivo. Također, kršćani u Pakistanu nemaju mogućnost pokapati svoje mrtve po kršćanskim obredima, krstiti svoju djecu, vjenčavati se. Dakle, to su sve neke situacije koje mi uzimamo zdravo za gotovo i mislimo da nam pripadaju i naravno da nam pripadaju, ali trebale bi pripadati njima, a oni ta prava ne mogu ostvariti. Ono što mene posebno pogađa kao ženu, to moram istaknuti, jesu ta organizirana silovanja koja se događaju i prema ženama i prema djevojčicama i to je sad postalo u stvari dio, ja bih rekla, jedne političke prakse, ideologije i ISIS-a, Daesha i sličnih islamističkih grupa gdje oni znači udaraju tamo gdje smo najosjetljiviji, gdje smo najranjiviji i to se događa u mnogim državama svijeta. Tako da evo, kad mislimo o sebi da smo baš jako, jako dobri vjernici, trebali bi pogledati na ovakve slučajeve, jer veliki progon, vjerski progon se događa u 38 država svijeta prema toj zadnjoj statistici. To je jako ozbiljno i voljela bih da imamo malo više suosjećanja i da nekako budemo djelotvorniji. Nama je trebalo u Europskom parlamentu gotovo godinu dana da donesemo rezoluciju o Siriji i Iraku, dok su ljudi ginuli, dakle ljude se ubijalo na dnevnoj razini, kršćane se ubijalo na dnevnoj razini, a spor je bio oko toga da su nas lijevo liberalne skupine prozivale da kako mi možemo u naslov rezolucije staviti riječ kršćani. Dakle, oni su željeli izbaciti riječ kršćani iz naslova rezolucije, općenito iz teksta rezolucije, govoreći da treba termin kršćani zamijeniti terminom vjerske manjine, premda je bilo potpuno jasno da ono što se događa u Siriji i Iraku je genocid nad kršćanima. To je i sad aktualna tema nakon ovog napada na Šri Lanci. Vidjeli smo da su neki političari svjetski ne koristili termin kršćani, nego slavitelji Uskrsa, pa kako to komentirate? Pa dakle, to je ono na tragu što je dr. Tanjić govorio. Mi imamo problem sa jezikom i sa izričajem gdje se u stvari pokušava zamijeniti neka terminologija ili dati joj se drugo značenje. Tu mislim da ključnu ulogu imaju također i mediji koji izvještavaju i koji bi trebali biti bolje informirani i imati jednu veću odgovornost prema javnosti. Moram reći da sam jako nezadovoljna sa ulogom Ujedinjenih naroda u cijelom tom procesu i njihovim međunarodnim kaznenim sudom, jer konkretno u slučaju Sirije i Iraka mi smo na kraju uspjeli izglasati tu rezoluciju gdje smo tražili da se počinitelji kazne, da se privedu licu pravde, no to niti za Siriju, niti za Irak u stvari nije realizirano, nešto se događalo, ali nitko nije kažnjen. Dakle, Ujedinjeni narodi se doista ponekad ponašaju kao da nisu temeljna institucija za zaštitu ljudskih prava. Mi se sjećamo nekih ratnih vremena u Hrvatskoj kad su oni promatrali kako se događaju zločini kod nas umjesto da su djelovali, pravdajući se da oni ne mogu ništa učiniti, ali ja vas pitam, dakle, da ste vi tamo
kao obični ljudi koji možda nemaju nikakve ovlasti bili samo šutke promatrali da pred vašim očima nekog ubijaju. Dakle, meni je to apsolutno neshvatljivo i čini mi se da mora doći do redefinicije u praksi onog što u stvari neke temeljne institucije za zaštitu ljudskih prava bi trebale biti. Profesore Kovač, evo, za tragično stradanje više od 200 vjernika i osoba na Uskrs odgovornost je preuzela Islamska država. Bila je to, prema njihovim riječima, osveta za nedavni napad na dvije džamije u Novom Zelandu. Pa koliko ove situacije pogoršavaju odnose između kršćana i muslimana, je li na dijelu onaj pojam o sukobu civilizacija? Pa, riječ o sukobu civilizacija, o tome čujemo već 20 godina. Mislili smo da smo ga nadišli osnivanjem Europske unije, jednim humanijem gledanjem na globalizaciju, međutim taj pojem se opet nameće nakon ISIL-a, takozvane islamske države, i to je pojam koji se puno koristi baš kad zatreba ili kad želimo, evo, zapapriti probleme. Mislim da u pozadini toga pojma stoje puno veće izazove o kojima se ne govori i koje su po mojim mišljenju prije svega geopolitičke naravi. Ja mislim da postoje određene sile u svijetu koje vladaju ovom svijetu, pogotovo na zapadu. Zemlja u kojoj je primjerice smještena Ujedinjeni narodi, koji točno zna koje tema treba poentirati, koje reakcije treba uspostaviti prema nekim događajima, primjerice prema atentatima ili nečem drugom. Tako da taj pojam, evo, s time pokrivamo puno toga, ali zapravo nikad ne zahvaćamo bit problema. To je, mislim, treba govoriti o tome. Što se tiče atentata na Šrilanki, koji nas je sve rastužio, zbog puno razloga, zbog ljudskih žrtava i zbog samoga Uskrsa, to nije prvi put da se takvi atentati događaju na Uskrs. Evo, ja sam se prisjetio kako prije 2 godine, 3 godine u Lahoru, u Pakistanu, također na sam Uskrs se dogodio jedan atentat koji su islamisti pogađali crkvu, na kraju su ubili oko 80 ljudi u jednom vrtu i parku blizu crkve, gdje je zapravo u tom atentatu paradoksalno i najviše stradalo muslimane. Dakle, to su blagdani koji su jako simbolični, koji pogađaju kršćane, ali također koji svjetskoj javnosti, evo, još više povećavaju, recimo, taj strah od islama. Rekao bih još, što se tiče Šrilanke, vi ste spomenuli malo prije, da li se možda žarište sukoba mijenja. Da, očito se mijenja. Ovaj atentat u Šrilanki je čudesan, možemo reći čudan, prije svega možda čudan, zato što Šrilanka je bila poznata više manje kao tolerantna zemlja, gdje su postojali nekakva kultura suživljenja među religijskim zajednicama. Najveći sukob etnički i religijski na Šrilanki je trajao oko 25 godina, okončan je 2009. godine, a to je bio sukob između hinduističke manjine spram budističke većine. Dok je službena religija na Šrilanki budizam. Dok kršćani i muslimani čine otprilike 7,5% populacije na Šrilanki. Dakle, nije bilo nikakvog razloga da muslimani napadaju kršćane na Šrilanki. Nikakav razlog. U Pakistanu bi mogao shvatiti, u nekim drugim okolnostima, tu nije bilo razloga. Meni je to malo čudno, baš da se uzimaju takva mjesta, takve blagdane, da se događaju takvi atentati, i onda izlačimo opet teze o sukobu civilizacije, o progonjenosti kršćana, koja je iznimno važna tema, o tome bismo trebali puno više govoriti, ali meni su okolnosti jako čudne. Znate, progonstava također, da se nadovezujem možda na gospođu Petir, dakle, puno ovise progonstva kršćana, puno ovise o kontekstu gdje se oni događaju. Većina progonstva se događa zapravo u Africi, osobito u subsaharskoj Africi. Tamo je kršćan najviše proganjano zbog plemenskih razloga, zbog pitanja diktature, zbog sukoba između raznih plemena, odnosno etniciteta i tako dalje. Zatim, činjenica je prema svim istraživanjima da u velikoj većini zemalja, recimo Open Doors International, u kojoj se spominjali malo prije, od 50 zemalja koje se istražuju, 35 jesu većinski muslimanske zemlje. Dakle, to je isto i objektivan problem. Sve više progonstava kršćana imamo u Aziji,
osobito u budističkim zemljama. Uglavnom zato što te zemlje, smatra se, se osjećaju ugrožene na razini njihovog identiteta, pogotovo kulturnog identiteta, prema kršćanskoj, od kršćanske vjere, i smatra se da, recimo, kršćani, to je možda glavni problem koji se često puta spominje, zapravo da glavni razlog progonstva kršćana je što preko kršćana te razne kulture zapravo vide zapad. Dakle, napadajući kršćane, napadaju ne samo kršćane u njihovoj vjeri, nego zapad. A da ne govorim o Bliskom istoku, zapravo pravi genocid koji se tamo dogodio, dakle, dogodio se nad kršćanima, Bliski istok bez kršćana gotovo nema smisla, i pitanje koje je budućnosti toga Bliskog istoka, i opet postavljam u pitanje odgovornost zapada prema onome što se dogodilo na Bliskom istoku, ali ipak najveći gubitnici Bliskog istoka, nemojmo zaboraviti, jesu Muslimani, kojima je potpuno srušena jedna civilizacija i mogućnost daljnjega povratka na tim prostorima, koji će stalno biti, ili barem dugotrajno, jedan prostor sukoba i nereda. Evo, zašto je ta šutnja? Zašto poentirati razne ove događaje? Treba, mislim, o tome govoriti puno cjelovitije, puno argumentiranije. Doktore Tajniću, evo pitanje jedne naše slušateljice za vas. Kako objasniti mlaku reakciju pape Franje nakon pokolja u Šri Lanki? Stječe se dojam da se ustručava pokazati na razorno učenje islama. Evo, na tragu ovoga što govorio doktor Kovač. Da. Ja mislim da je, evo, Tomislav, ako ja mogu reći, doktor Kovač, bitno istaknuo jednu stvar, da mislim da to nije stvar političke korektnosti. Ja to govorim kao svećenik iz uvjerenja da ne smijemo pasti u zamku optuživanja religija ili većine vjernika bilo koje vjerske zajednice pa islama za nasilnost. Islam je uistinu velika religija, druga po brojnosti u svijetu, i kad gledamo i njenu odgovornost, onda bi to značilo, kada bismo prihvatili tu tezu, da bi većina muslimana bila takva. I to mi znamo da nije istina. I s druge strane, ja uvijek kažem da se radi i da moramo izbjeći bilo kome da se radi instrumentalizaciju religije i vjere u ideološke, političke ili terorističke svrhe. Ja duboko vjerujem u tezu da oni koji to čine zapravo nisu pravi vjernici i da zapravo ne razumiju ni vlastitu vjeru, niti vlastitu religiju. Dakle, to je nešto iz čega ja polazim. Mi smo imali slučaj ovih dana, vidite, u Sjedinjenim Američkim Državama, napada na sinagogu i napada na isto i na džamiju. Imali smo i na Novom Zelandu slučaj. Ne smijemo ni to zaboraviti, dakle, gdje ide iz jednog drugog konteksta. Tako, mislim, ovdje je tema nekako progonstvo kršćan, koje sigurno je najmasovnije kao pripadnika kršćanske zajednice, i gdje su kršćani najprogonjeniji. Ja bih još usudio se reći, i među kršćanima ne trebamo se samo fokusirati, recimo, na svećenika. Ali vi kad gledate broj ubojstava, broj svećenika, koji nedavno je jedan ubijen u Africi, koji su ubijeni u svijetu, nadmašuje broj novinara ubijenih u svijetu. A svi znaju koliko je novinara ubijeno, ali niko ne zna koliko je katoličkih svećenika ubijeno u svijetu. Dakle, govorimo o vjerskim službenicima. To je jedna stvar. A druga stvar, ja ne bih rekao, ne da isto sad to branim po službenoj dužnosti, da su reakcije pape Franje mlake. On o tome govori, ja sam spomenuo i državnog tajnika Parolina, i na mnogim mjestima se crkva o tome očitovala, ali ono što je cilj pape Franje, ja duboko to vjerujem, i opet na tragu onoga što je rekao kolega Kovač, je da mi moramo sagledati cjelovito stvar i onda moramo vidjeti zapravo koji je naš cilj. U konačnici, naš cilj nije da optužujemo jedni druge i da zapadnemo zapravo u tu spiralu, rekao bih, međusobnog optuživanja i mržnje, nego da nađemo izlaz iz takve situacije. I onda, i neko će to reći da je to možda političko djelovanje, ali ja mislim da je djelovanje pastira s jedne strane da naznači problem, ali s druge strane i da nam ponudi put izlaska. I sigurno i Sveta Stolica, neki su zamjerali u slučaju Asije Bibi, recimo, djelovanje. Ali s druge strane, Sveta Stolica se na mnoge načine kretala u tom području, razmišljala, gledala što učiniti. Naravno, ja ne mislim da u tom području isto ne treba imati kritike, ili da neko ne misli, može neko reći, gledajte, možda se nekad djelovalo ovdje ovako drugačije, ili bi trebala Sveta Stolica djelovati drugačije. Mislim da je to podložno kritici, zašto ne? Zašto ne bismo o tome govorili? Možda mi očekujemo s pravom da neka reakcija bude snažnija, bude jača,
ali ja vjerujem da trebamo imati povjerenje da Papa, da Sveti Otac zna na koji način će reagirati, što je najbolje u tom trenutku. Nekim stvarima koji su ovako društveno-političkog konteksta se očekivalo isto nekim drugim područjima da će se neka snažnija riječ reći, a onda se nakon nekog vremena pokazalo zašto je tako reagirao. Evo, kažem. Spomenuli ste evo Papu Franju i aktualno Svetu Stolicu, evo i Papa Emeritus Benedikt XVI u nedavnom eseju koji je izazvao veliku buru, je u jednom retku napisao da je mučeništvo temeljna kategorija kršćanskog postojanja. Pa možete malo to pojasniti, evo i kao svećenik i kao teolog, što to znači, da bismo trebali prihvatiti tu činjenicu da će kršćani biti napadani, progonjeni, ili on mislio na nešto drugo? Pa onoliko koliko ja skromno poznajem Pape Benedikta u tom dijelu, mislim da treba razlikovati, mi uvijek kažemo, između mučeništva i bezrazložne patnje. Niko se od nas kršćana ne zalaže sad, evo, ajmo sve učiniti da patimo i da trpimo, i mučeništvo se ne može tražiti. Kaže onaj ko traži na kraju krajeva sad pod svaku cijenu mučeništvo, to uvijek bilo pitanje što se iza toga krije. Ima li tu nešto na nekoj psihološkoj i duhovnoj razini što nije samo po sebi u redu. Ali kada smo suočeni sa izazovima i kada smo suočeni sa svjedočenjem vjere, naravno da je mučeništvo ono polaganje razloga zašto ja vjerujem i ne odricanje od vlastite vjere zbog nekog drugog interesa. Dakle, ja bih rekao, nitko od nas niti je cilj da se dragovoljno traži od ljudi da se žrtvuju, ali s druge strane, kada se nađu u takvoj situaciji koju bi mi trebali svi izbjeći, zato smo rasli kroz ovo kulturološko civilizacijsko razdoblje, pa i mi smo ovdje zakonima to regulirali, da niko ne mora biti u toj situaciji, ali kada se nalazi, da on bude spreman. I tu moramo reći da su mnogi kršćani, autentični svjedoci, i da oni čak u tim činima uistinu, i to je bitno za mučeništvo, nemaju nikakve mržnje, nemaju nikakve želje za osvetom, da oni nikada nisu ušli, imamo primjere, kažem, od Alžira pa nadalje, gdje su ljudi služili u tim zajednicama, a bili su mučeni upravo zato što su pružili svjedočanstvo kršćanske ljubavi ili kršćanskog služenja koje je izazvalo veliki stvar. O tom mučeništvu ste govorili vi u dokumentu, evo, koje je nedavno objavljen u zadnjem dijelu, upravo ste naglasili takvu vrstu mučeništva. Mučeništvo je upravo kao jedno svjedočanstvo slobode vjerovanja, i rekao bih da se ono upravo razlikuje u kršćanstvu od nekih drugih pojmova kad se danas kaže mučenici, recimo, za islamsku državu. Mislim, tu je potpuno različit koncept i nama je teško kad se uopće riječ mučeništvo u tom kontekstu rabi, zato jer kršćansko mučeništvo nikada ne nanosi zlo drugom. I ono se ne može, ono ne bi bilo mučeništvo, to bi bio zločin. Evo, na neki način je to veoma važno istaknuti. Ono što će nam biti izazov, da malo krenem u naš europski kontekst, tu ću samo završiti, je činjenica, i mi smo jučer imali na Hrvatskoj katoličkoj sveučilištu jednu tribinu o prizivu savjesti, da je postavljeno pitanje, i mi znamo da se u nekim zemljama počinje ograničavati, recimo, priziv savjesti. Ne samo ovdje kada je u pitanju medicinski zahvat, recimo pitanje pobačaja, nego i u drugim područjima, i bit će to izazov nas kršćane zapravo, gdje ćemo mi pružiti svjedočanstvo, gdje će neko reći, gle, ja se usprotivljujem ovim zakonima, premda to znači za mene neku kaznu, čak i mogućnost da završim u zatvoru ili da izgubim posao. I mi imamo i tu mučenike na zapadu upravo takvog odnosa ideologije, ja bih rekao, onog pokušaja krivog shvaćanja neutralnosti države. Gospođo Petir, evo jedno pitanje isto našeg slušatelja. Pita, što kažete na to, jesu li kršćani žrtve odnosa međunarodne zajednice prema njima? Vi ste spomenuli Ujedinjene narode, ali evo, malo da prokomentirate. Pa sasvim sigurno da jesu žrtve na kraju krajeva, zato što one institucije koje trebaju djelovati ne djeluju kako bi ih zaštitile. Mi svakog četvrtka na plenarnoj sjednici u Strasburu raspravljamo o kršenju ljudskih prava u drugim državama svijeta, koje su usput rečeno i trgovinski partneri Europske unije. I svi se zgrozimo na tim strašnim situacijama, što pojedinačnih slučajeva, što napada na određene skupine, na slobodu medija, na novinare koje se zatvara. Dakle, ovdje možemo spomenuti situaciju sa Rohinja muslimanima koji su također progonjeni, da ne govorimo o rastu antisemitizma, posebno u jednoj Francuskoj, gdje mene zgrozio podatak, antisemitizam je porastao za 70%, dakle to je nešto što je neprihvatljivo i što je strašno. A onda, znači, raspravljamo o svim tim problemima
I što se dogodi? Dakle, osudimo to i dalje nastavimo poslovati sa tim istim državama. Za mene je to jedno licemjerje, ja sam to više puta kritizirala, mislim da je to apsolutno neprihvatljivo i to pokazuje u stvari cijelu tu jednu bijedu zapadne demokracije koja je uvijek spremna izabrati novac, a ne ljudski život. Moram reći da tu ima izuzetaka, htjela bih istaknuti pozitivan primjer Mađarske, jer Mađarska je uspostavila jedan specijalni sekretarijat za progonjene kršćane diljem svijeta, posebno su se usmjerili na Bliski istok i na područje Afrike, osigurali su i značajna financijska sredstva. Ja sam imala priliku i susret studente koje mađarska vlada stipendira iz Sirije, Iraka i Nigerije, pa onda i na tragu ovog što ste vi spomenuli, njihova svjedočanstva, to kad čovjek čuje, onda vidi kršćanstvo na djelu i taj oprost za koje je nama iz naše perspektive kad slušamo ta svjedočanstva stvari nezamislivo kako bi mogli izaći iz tih situacija, neokrznuti i oprostiti, ali oni to svjedoče svojim životom i djevojke koje je Boko Haram moteo i mladići koji su doista bili pod pritiskom ISIS-a u Siriji i Iraku. Dakle, postoji li još negdje takvi primjeri poput Mađarske u Europi? Mađarska stipendira ponajbolje ljude iz tih područja i direktno pomaže kršćanskim crkvama, bez obzira da li to bila katolička, pravoslavna, protestantska, bilo koja kršćanska crkva, jer su shvatili, a i ono što znamo, s čim se borimo već duže vremena, da u stvari Europska komisija kroz svoja pravila je uvela nešto što je meni osobno neprihvatljivo, a to je da ne daje crkvama novac, nego daje novac nevladinim udrugama. Dakle, pokušava prisiliti u stvari crkve da ili osnivaju nevladine udruge ili taj novac koji i transferira za pomoć područjima i ljudima stradalim ratom, odlazi možda i u krive ruke, na kriva mjesta za krive potrebe. Ja imam neka saznanja da neke države pomažu možda na druge načine u obnovi i Ninive i dakle nekih drugih ratom razrušenih područja, to ne rade skroz javno. Ja sam na tragu primjera Mađarske prošle godine uputila prijedlog našem premijeru i vladi Republike Hrvatske da izdvoje određena sredstva koliko je to nama moguće, ja znam da nismo mi u velikim mogućnostima, i pripomognu možda kroz ovaj vid stipendiranja, to mi se čini najkonkretnija pomoć kad ti ulažeš u mlade kojima pomažeš da steknu znanja i neke vještine i da se onda vrate i grade jedno novo bolje društvo. Nažalost, nisam dobila odgovor od naše vlade da je to prepoznala kao problem, za razliku recimo od američke administracije koja je stavila pitanje progona kršćana kao broj jedan prioritet svoje vanjske politike, imenovala posebnog veleposlanika i u tom smislu poduzima vrlo konkretne aktivnosti. Dokre Kovač, rekli smo, nećemo generalizirati, ali samo se osvrnimo kratko na hrvatsku realnost, pa koliko možda sa islamskom zajednicom u Hrvatskoj se može razgovarati o zaštiti kršćana u islamskim zemljama i kakav je pogled na to? Pa koliko nam je, koliko znamo, zapravo islamska zajednica u Hrvatskoj promiče dijalog, ona je doista jedan od glavnih čimbenika međureligijskog dijaloga u Republici Hrvatskoj. Muftija Hasanović puno putuje, osobito u arapskom svijetu. On stalno promiče i u arapskom svijetu i u Europi takozvani hrvatski model uređivanja islama i položaja muslimana u društvu. I što me jako raduje, da vrlo često i u muslimanskim zemljama govori kako bi i one trebale zapravo podići jedan standard ljudskih prava, zaštite manjina, zaštite kršćana, da i manjine u tom svijetu, u islamskom svijetu imaju barem približno jednaka prava kao što imaju muslimani u Republici Hrvatskoj. Dakle, tu je, mislim, islamska zajednica u Hrvatskoj doista jedan most, ja bih rekao, između istoka i zapada, između Europe, između naše zemlje i islamski svijet u širem smislu riječi. Na tom tragu je i ona nedavno potpisana deklaracija o ljudskom bratstvu u Abu Dhabiju, pa je li ona imala odjeka na međunarodnoj političkoj sceni? Pa pitanje koliko deklaracije uopće imaju odjeka. Ta deklaracija je iznimno pozitivna, to nije prva takva deklaracija koja je potpisana, ona je zanimljiva zato što je potpisana, kao što znamo, u jednoj arapskoj zemlji od dva velika vjerska lidera. I teme koje dotiče, evo, možemo ih promatrati zapravo u mnogim aspektima pontifikata pape Franje. Mislim da je ta radikalna, nije prvi put da je to rečeno, ali radikalna osuda nasilja u ime religije ili manipulacija religije u ideološke svrhe
da to treba doista prozvati i odagnati, da treba promicati suradnju, dijalog. Ističu se mnoge teme od društvene solidarnosti, od borbe protiv siromaštva, od zalaganje za okoliš, i osobito ta ideja bratstva kao jedne univerzalne ideje koja bi trebala nositi zapravo čovječanstvo u tom globalnom svijetu, ako to hoćemo ozbiljno shvatiti, može biti poticajna da zapravo, što se uvijek kaže, da naglašavamo ono što nam je zajedničko, a da pokušavamo riješiti ono što nas razilazi, jer da naglasak bude na ono što nam je zajedničko. Dakle, da evo, ta deklaracija je važna. Kaže se na početku da Papa Franjo osobito poziva da se ta deklaracija proučava, da se promiče i u raznim aspektima društva i osobito u novinarstvu, na učilištima, i u tom kontekstu koristim priliku da kažem vašim slušateljima da ćemo idući utorak na KBF u Zagrebu u 12.15 imati Muftija Hasanović i ja upravo jedno predstavljanje te deklaracije studentima teologije, svima koji hoće doći, svi su dobro došli. Evo, hvala vam dragi gosti na sudjelovanju, nadam se da smo uspjeli poslati poruku da evo i mi svi i u hrvatskoj javnosti moramo učiniti i možemo učiniti više za našu progonjenu braću, za one koji žive u stalnoj životnoj opasnosti. S nama su danas u argumentima bili Marijana Petir, Željko Tanjić i Tomislav Kovač. Vama, dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i gledatelji Varaždinske televizije, hvala na pozornosti. Moje ime je Ivan Taše, vodio sam vas kroz današnje argumente koje ćete ponovno moći slušati u četvrtak, budući da na sutrašnji praznik neće biti emisije. Lijep pozdrav i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.